Pozdrav svima, dobrodošli u video. Evo kratko, šta vas sve očekuje. Dakle, objavljivat ću isključivo sirove materijale. Dakle, sirovi materijali sa tradanjem, da vidite kako to izgleda, bez edita, bez onakvih skebova, nekakvih gluposti, nego čisti sirovi materijali, poput, na primjer, ovog, snimljen preko telefona. Najviše ću snimat preko telefona, zato jer sad radimo jedan challenge, napravit ćemo flipping account, znači flipping small account, krećemo sa $30 depozita, ostvarujemo u 30 dana $6000 u našim valutama euri. Dakle, ukratko, znači sirovi materijali, tradanje, pokazat ću svima da je moguće prekrenuti mali račun i početi zarađivati od tradanja, čisto da vidite svi kako to otprilike izgleda. Ovo je današnji trade od London Sessiona, od malo prije. Imali smo gold buy, breakout, moja strategija koju uvijek. Vidimo se u sljedećim videima i subscribe.